Cure su odigrale odlično. Igrali smo u atmosferu u kojoj nikad hrvatska reprezentacija igrala nije. Nikad. Ako mene pitate, ovo je mjesto gdje se mi trebamo vraćati svaki put. Svaki put jer to toliko vrijedi da ne igramo pred 200-300 gledalaca kad dođe olimpijski pobjednici sve. Djevojke su imali strašnu poticaj da to napravimo. Rekli smo da nam je to i u pripremi, da nam je to prvi korak prema onom što mi želimo kao ultimativni cilj od 2017. kad smo se okupili, a to je da dođemo na svjetskom prvenstvu među prvih 6-7, da uđemo u priču za kvalifikacije za olimpijske igre i da to citavu našu jednu cjelinu pokušamo zaokružiti. Pa da, eto, stvarno, ostvarili smo svoj cilj, a to je bio uvjerljivo pobijediti ovdje u Slavonskom Brodu pred našim navijačima. Presretni smo sa ovom atmosferom koja je danas bila u dvorani i sa predivnim ljudima koji su navijali od prve do zadnje minute. I bilo je stvarno predivno igrat, mislim da svim curama bio gušt i da smo uživali stvarno od prve do zadnje minute i zato je takav i rezultat jer ponekad, mislim, većinom te stvarno tribine nose do tih laganih pobjeda i tako da presretni smo što smo se kvalificirali na svjetsko prvenstvo.